Ja bi današnji blagdan nazvao blagdan Isusovih rana ili Isusova boka. Jer o tome govori današnje evanđelje. O ranama i o boku. Brate i sestre, prvo nego ćemo početi razmišljati, ja bih tebe pitao gdje si u ovome svemu. Isus je uskrsnuo već tjedan dana. Čitamo izvješće da ukazuje se na različite načine, različitim ljudima. Vjerujem da neki od vas su tijekom tjedna išli u crkvu pa su čuli taj izvještaj. Ili općenito znaju o čemu se radi. Ali gdje si sada, brate i sestre? U ovom trenutku. U ovom razmatranju. Je li tvoje srce stvarno uz Božju riječ? Sada. Uz njega koji toliko voli i toliko ljubi i toliko je milosrdan. Sestra Faustina jednom rekla, ja bih samo želio danas ponoviti kao svoju rečenicu i svoju čežnju. Kaže ona, zatvorit ću se u milosrdno srce Isusovo. Zatvorit ću se u to srce. Brate i sestre, jel ti sada želiš se zatvoriti u to srce? Ne znam, zamisli si srce kako može izgledati. Jasno, to će biti neki veliki prostor. Vi liječnici ćete odmah shvatiti kako tamo, koji kakvih ima, ne znam čega unutra. Ali ne radi se o tome, radi se o tom duhovnom srcu. O duhovnom susretu s Bogom, u kojem ćeš se ti sada zatvoriti. I samo ti ćeš čuti ono što ti Isus kaže, samo ti. Jer tamo ima mjesto za tebe. I niko drugi neće shvatiti na način na koji ti ćeš shvatiti ovu poruku. Sveti Toma, baš namjerno stavljam sveti ispred, apostol, prvi biskup. Na prvu uopće nije neki svijetao lik. Svi koji kažu, Sveti Toma, to je onaj koji je zanijekao Isusa, koji sumnjao, koji je rekao, a neću vjerovati dok ne stavim prst u njegove rane. Ne povezuje se baš nekako najbolje. Ja mislim da nitko od nas ovdje okupljenih ne bi htio da neko nakon tvoje smrti kaže, a onaj nevjernik. Ne znam, kad neko bi za mene rekao, a onaj Arek, pater, ovaj nevjernik, onaj koji stalno sumnja, to je jako loša usporedba. Postoji ipak nešto što možemo naučiti od tome. To je to nešto. I moguće da će zapravo Toma mnogima postati duhovni učitelj kroz život. Naravno, ako to želiš, brate i sestre. Nitko ne zna što se događalo s Tomom nakon onog kobnog dana, Velikog petka. On je jednostavno nestao. Nestao je kao guska u magli. To je tako. I možemo se pitati zbog čega je nestao. Što se to dogodilo? Zašto tako? Postoji mnoštvo mogućnosti. Ja ću se samo koncentrirati na 3. Prvo, moguće da se Toma naljutio na apostole. Oni su bili u dvorani posljednje večere i bojali su se. I sada na grčkom jeziku bojati se, strahovati, postoji riječ fobija. Dakle, oni svi su bili u fobiji. Bojali su se, makar lagano nešto škriputala vrata, oni bi se odmah uplašili. I to je bila slika prve crkve koja se bojala. Svi su se bojali odmazde Židova. Što će sada Židovi njima napraviti? Moguće da Tomi toga svega je bila dosta. Pa onda je odlučio, onda što ću? Idem. Neću biti u takvoj crkvi. Moguće da se Toma razočarao u Isusa. Jer Isus je trebao uspostaviti kraljevstvo. Trebao biti Mesija. A on završio je na križu i umro. A sad još neke žene pričaju da je on uskrsnuo. A žene ko žene, znate. Tko će vjerovati na prvu ženi? Tako i Toma moguće pomislio. Moguće, treća verzija, da se Toma razočarao sam u sebe. Nakon toga što je zatajio Isusa, nakon toga svega što se dogodilo kad su se svi raspršili po cijelome Jeruzalemu i tamo po Palestini i svugdje, moguće da si je rekao, što ću?
napravio sam tako nešto, sada idem daleko. A što ako Isus je stvarno uskrsnuo, pa kad sad mene susretne i reći će, ti Toma, slušaj, sad ćeš dobiti kaznu, sad ću ja tebe, vidjet ćeš kako ću te srediti. Moguće da i to Toma pomislio. Tko zna. Draga braćo i sestre, u svakom od nas ima Tome. U svakome. Svatko od nas možda u svom životu naljutio se na Isusa, jer ga je molio i ništa od te molitve nije bilo na kraju. Svatko od nas je Toma u nekom postotku, zato što možda naljutio se na samoga sebe nakon grijeha, nakon pada. To je to iskustvo kada teško sagriješiš i kada sam se sobom gadiš. To je to iskustvo. I kada misliš da tvoje mjesto više nije u crkvi i misliš da tvoje mjesto nije kraj Isusa, to je za neke svete ljude, za tebe nije. Moguće da i to se dogodilo tebi. Ili treće, moguće da si se naljutio na crkvu ili neki svećenik te je razočarao. Možda ja, jer trebao sam te pozdraviti negdje, a ja to nisam. Trebao sam te lijepo pogledat, a ja to nisam. I to je bilo dovoljno da kažeš, a briga me, više neću ni dolaziti. Moguće i to. Ili neka druga situacija iz tvoga života za koju znaš. Razočaranje. Pa te sada sve briga. Kaže da se Toma zvao blizanac. Toma, blizanac, Didimos na grčkom jeziku. To je blizanac, kad bismo pogledali u Bibliji, nigdje ne piše da je Toma imao svoga brata blizanca. Niti sestru, niti brata. Ali crkveni oci kažu da taj blizanac zapravo možemo prevesti kao brat svakoga od nas. Dakle, ti si brat od Tome apostola, zato što on živi u tebi, čuči u tebi. Toma, taj Toma je imao samo jednu želju. I to neka bude poticaj za nas. Imati želju koju je imao Toma. On je htio staviti prste u Isusove rane. Zato što on želi dokaz ljubavi. Te ljubavi koja je služba. To je ljubav koja prekoračuje ljudski osjećaj. On hoće dotaknuti svojim prstom Isusovih rana, tu gdje je započela ljubav. On želi taj dokaz. Brate i sestre, ja se mogu kladiti da svatko od vas želi dokaz takve ljubavi, jer i ja ga želim. Jer često u svakodnevici događa se da znam, Bog me voli, ali ja to ne osjećam. Ja uopće nemam to iskustvo da me Bog voli, pa želim nešto više, želim taj dokaz. To je dobra želja i čežnja, staviti prst u Isusove rane, da se uvjeriš da te Bog voli, da te Bog ljubi. Zato što, kao što kaže prorok Izaje, 53. glava, 5. redak, u njegovim ranama je naše iscjeljenje. U njegovim ranama je tvoje zdravlje, brate i sestro. Blagdan Božjeg milosrđa je blagdan Isusovih rana, osobito blagdan Isusova boka. Bog, riječ Bog. To je Isusov Bog, to je Isusovo srce. Ako možete, slobodno pogledajte onu sliku tamo koja stoji s lijeve strane. Možda će biti lakše i shvatiti to sve što ću sad reći. To je mjesto gdje se nalazi srce. Tu je vojnik došao i kopljem sa probao njegov bok i potekle su voda i krv. Taj bok, etomološki, po istom značenju, ta ista riječ, jest kod Adama, kada Bog stvara ženu. Ista riječ, Bog. Bog, Isusov Bog je utroba iz koje izlazi crkva, iz koje ti izlaziš na novi život, brate i sestro. Taj Bog, ista riječ, nalazi se također u trenutku kada
prorok Ilija trči jer se boji kraljice Izabel. I onda anđeo dolazi i šuta ga jako u bok, kako bi se probudio i išao dalje. Taj bok je isto u djelima apostolskim, kada Petra su stavili iza rešetaka, kada su ga svezali lancima, kada su ga čuvali, kada je bila već katastrofa, činilo se ljudima koji su molili za njega. I onda u pola noći dolazi anđeo i šuta Petra u bok. Ista riječ. I Petar izlazi na slobodu i nitko to ne vidi. Niti čuvari, niti neki drugi ljudi. On je mogao izaći na slobodu. Dragi moji, možda i ti se tako danas osjećaš poput tome. Tu si, ali nisi. Najradije bi otišao već i čekaš možda kraj. Možda pomalo si nevjeran, sumnjaš u to sve i najradije bi negdje otišao. Osim toga, u sebi i na sebi osjećaš presavijene, debele lance koje te sputavaju i otežavaju hod. Znaj da upravo sada Bog šalje svoga anđela koji te šuta jako u bok, u tvoj bok i želi te probuditi. I to samo ti ćeš osjetiti taj udarac na svom boku, samo ti, niko drugi, samo ti. Pazi, jer to može biti jak udarac. Jer Bog želi da izađeš iz zatvora svojih prljaština, svojih grijeha i da susretneš njegovo milosrđe. Izađi na slobodu, brate i sestro. Jer tvoje mjesto nije u zatvoru. Tvoje mjesto je na slobodi. Bog Otac milosrđa, iznova u blagdanu Božjeg milosrđa pokazuje svakome da po Isusovoj muci i po njegovim ranama iscijeljuje svakoga koji će se obratiti njemu. Kaže Isus sestri Faustini, ova svetkovina dolazi iz nutrine mojeg milosrđa i potvrđena je dubinama moga milosrđa. Svakoj vjernoj i mojem milosrđu posvećenoj duši bit će darovano milosrđe. Bog već sada te zaranja u milosrđe. Već sada uživaš u njegovom milosrđu i plivaš. Kaže Isus, želim da prva nedelja poslije Uskrsa bude blagdan Božjeg milosrđa. On je utjelovljena riječ koja pokazuje Božje milosrđe. Taj blagdan je pružena Božja ruka koja te oslobađa svih lanaca, svih okova, svih veriga koje nosiš na nogama. I možda si već umoran od toga svega. Umoran si svom životom, faksom, neuspjesima i već ti je svega dosta. Ali Bog ti danas šalje svoga anđela, udara te u bok i kaže, pogledaj u Isusovu sliku. Isus na ovoj slici, kaže sestri Faustini, ima isti pogled ko što je imao u trenutku svoje smrti na križu. Brate i sestro, ostavljam vas s tim mislima. Razmatrajte tijekom današnjeg blagdana to sve što je Isus učinio svakome. Amen.